Godina 1991. Prosinac mjesec, veliki napad srpske armade da ocijepi Slavoniju od ostatka Hrvatske. Dakle, napad ide od juga, od zapadnoj Slavoniji, cilj je presjeći Podravsku magistralu. Tuđman šalje na zadatak u Osijek, da tamo izvršim čitav niz političkih, a i organizacijskih stvari. Tada je već Podravska magistrala bila presječena, mogu sam ići samo uz obalu Drave po blatu do koljena. Tada je već Osijeku falilo samo 6 km do totalnog okruženja. Dakle, to je najkritičnija faza obrane srpske agresije. I ja pitam njega, a što ako ne uspije naša akcija Orkan 91 s kojom smo trebali ponovo objediniti i osigurati istočni dio Hrvatske sa središnjicom lijevom? On kaže, onda smo izgubili rat. Jasno mi je, ali ja ću tamo biti predstavnik Vlade Republike Hrvatske. Ima da dođeš preko Mađarske najbržim putom do Zagreba, idemo zajedno izginuti na najbližu bojišnicu. Hrvati su izgubili u tom slučaju rat, ali će dobiti još jednoga Zrinskoga, a na tom Zrinskom će buduća generacija stvoriti Hrvatsku državu. To je Franjo Tuđman.